U Mostaru, ljubazno molim dekanski kolegi da zauzme svoja mjesta. Docent dr. Antonio Markotić, prodekan za nastavu. Profesor dr. Danijel Pravdić, prodekan za znanost. Profesorica doktorica Katarina Vukojević, prodekanica za međunarodnu suradnju. Profesor dr. Antonio Sesar, prodekan za poslovanje i razvoj. I profesor dr. Ivan Čavar, dekan Medicinskog fakulteta. Evo, ova su najvažnija mjesta popunjena, pa službeno možemo i početi. Još jednom poželjet ću vam dobrodošlicu, poštovane dame i gospodo, nastavnici i djelatnici Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, naravno, dragi uzvanici. Hvala vama svima koji ste se odazvali da zajedno obilježimo dvije važne brojke, dva važna događaja za ovu ustanovu. Pred nama je naime proslava 100. svečane sjednice Znanstveno-nastavnog vijeća, te 25 godina od utemeljenja Medicinskog fakulteta. S jedne strane 100, s druge 25, mislim da to zaslužuje jedan veliki pljesak. Dopustite mi da također, evo, u ime domaćina Medicinskog fakulteta osobito pozdravim i naše današnje uvažene goste. Čast nam je što je danas s nama predsjednik Hrvatskog narodnog sabora, akademik Dragan Čović. Pozdravljamo naravno i sve predstavnike zakonodavne i izvršne vlasti Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine. Osobit pozdrav također upućujemo i izaslaniku biskupa Petra Palića, don Marku Šutalu. Pozdravit ćemo jednim pljeskom i akademika Franu Ljubića, glavnog tajnika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Bosni i Hercegovini, kao i sve prisutne članove akademije. Evo, uz pozdrav i svim dekanima i predstavnicima medicinskih i stomatoloških fakulteta iz Bosne i Hercegovine Republike Hrvatske, te sve prorektore i dekane ustrojbenih jedinica Sveučilišta u Mostaru, pozdravit ćemo osobito i profesora Milenka Bevandu, izaslanika rektora Sveučilišta u Mostaru. Također, uz pozdrav svim nazočnim ravnateljima suradničkih bolnica i domova zdravlja, osobit pozdrav upućujemo i profesoru Anti Kvesiću, ravnatelju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Molit ću također da srdačnu dobrodošlicu poželimo i ravnateljima i zaslanicima kliničkih bolničkih centara i kliničkih bolnica iz Republike Hrvatske, te predstavnicima Hrvatske liječničke komore i Hrvatske komore dentalne medicine. Pozdravljamo naravno i sve predsjednike i izaslanike županijskih vlada i županijske ministre, ravnatelje i predstavnike županijskih zavoda zdravstvenog osiguranja i zavoda za javno zdravstvo, a toplu dobrodošlicu i zahvalu upućujemo posebno i doktoru Mariju Kordiću, gradonačelniku grada Mostara. Naravno i svim gradonačelnicima i načelnicima općina koji su danas ovdje prisutni. Zaista, evo, ovi koji su prisutni raduju se s nama u povodu ovoga važnoga rođendana Medicinskog fakulteta. Radujmo se i u veselju živimo, glase i stihovi omiljene pjesme akademskog svijeta. Gaudeamus igitur, danas za nas to izvode gudački kvartet Simfonijskog orkestra u Mostaru, pa vas molim da ustanemo za ovu svečanu pjesmu. Thank you.
Hvala Gudačkome kvartetu, imat ćemo ih još i poslije priliku čuti. 23. lipnja 1997. godine, to je datum koji ćemo danas upamtiti kada je Senat Sveučilišta u Mostaru donio odluku o davanju suglasnosti na nastavni plan Medicinskog fakulteta kao završni korak u formalno-pravnoj proceduri koju je započela vlada Hrvatske Republike Herceg-Bosne na svojoj sjednici 19. siječnja 1996. godine zaključkom i odlukom o osnivanju Medicinskog fakulteta na Sveučilištu u Mostaru. Zalaganjem utemeljitelja i matičara, angažiranjem sveučilišnih nastavnika iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, pokrenut je studijski program medicine koji je do danas iznjedrio čak 19 generacija studenata, okosnicu rada i razvoja sveučilišne kliničke bolnice Mostar, ali i temelj stabilnosti zdravstvenog sustava u brojnim sredinama u Bosni i Hercegovini. Jedan dio naših studenata je, evo sljedeći svoje ambicije, odlučio stručni razvoj nastaviti u inozemstvu, od brojnih zemalja Europske unije pa sve do SAD-a, kao naši najbolji ambasadori svojim uspješnim radom svjedoče o vrijednosti i priznatosti mostarske medicine. Evo, to je bilo nekoliko riječi o početku i nekim uspjesima Medicinskog fakulteta, ali naravno pred ovom institucijom sigurno svjetla budućnost, pa će se toga u svome obraćanju sigurno dotaknuti i dekan Medicinskog fakulteta, profesor dr. Ivan Čavar. Dame i gospodo, uvaženi predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora, doktore Dragane Čoviću, cijenjeni uzvanici prema časti i funkciji kako vam pripada, dragi nastavnici i djelatnici fakulteta, dobrodošli na svečano obilježavanje 25. obljetnice osnutka i djelovanja Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Prvo svjetlo koje je označilo početak i put razvoja fakulteta upaljeno je na ovom mjestu prije 25 godina. Ponajviše zahvaljujući dvojici ljudi, najzaslužnijih za utemeljenje, razvoj i promociju Medicinskog fakulteta u Mostaru. Prvom dekanu, profesoru Filipu Čuli, koji nažalost zbog bolesti ne može danas biti s nama, ali je prisutan svojim srcem i duhom. I ravnatelju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, profesoru Anti Kvesiću. Ta dva čovjeka imala su viziju i hrabrost krenuti u projekt osnivanja i vođenja fakulteta u vrijeme kad nažalost nije bio mali broj protivnika te ideje. Filipu Čuli i Anti Kvesiću dugujemo zahvalnost za njihovu upornost i odlučnost oživotvorenja ideje Medicinskog fakulteta u Mostaru. Svakako, veliku zaslugu za utemeljenje Medicinskog fakulteta imaju i brojni drugi ljudi, od kojih mnogi nisu danas s nama, i ovo je dan kad ih se s ponosom sjećamo. Malobrojni djelatnici fakulteta jako su se trudili kako bi studentima olakšali studiranje i kako bi fakultet nesmetano funkcionirao. Njihov kontinuirani doprinos radu i razvoju fakulteta bio je neizmjeran i na tome im iskreno zahvaljujem. Tijekom početnih nekoliko godina uvjeti za rad na fakultetu bili su teški. Nastava se odvijala u nekoliko baraka na Bijelom brijegu, u improviziranim učionicama i laboratorijima. Nastavna i medicinska oprema bila je nedostatna, broj domaćih nastavnika i uposlenika na fakultetu bio je mali, općenito materijalne prilike i infrastrukturni kapaciteti bili su oskudni. Ali ono što je bilo veliko jesu srce, entuzijazam i volja nastavnika, studenata i djelatnika fakulteta. I ja, kao student ovog fakulteta, dionik sam tog vremena i pamtim jednu sjajnu sinergiju koja je postojala između svih nas unatoč brojnim poteškoćama. Svjedok su mi kolege liječnici, a u to vrijeme studenti ovog fakulteta, od kojih su neki danas ovdje s nama, i njih posebno pozdravljam i zahvaljujem im na odluci da upišu i ustrajnosti da završe Medicinski fakultet u Mostaru. Filip Čula okupio je najbolje profesore, docente i asistente s Medicinskih fakulteta u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj, koji su nesebično prenosili znanje na studente i značajno pomogli u stvaranju domaćeg znanstveno-nastavnog kadra. Bez njihovog angažmana i požrtvovnosti rad fakulteta bio bi nemoguć i zato im posebno zahvaljujem. Od početka rada fakulteta pa sve do danas broj upisanih studenata po godini relativno je mali i naglasak je bio na kvaliteti obrazovanja. Tako da su studenti medicine u Mostaru usvajali jednako znanje kao i njihovi kolege u drugim sveučilišnim centrima. Da to nije samo floskula, već realnost. Dokaz je da je većina diplomanata ovog fakulteta, napose prvih generacija, jesu ugledni liječnici, uposleni kako u našoj mostarskoj bolnici, tako i u ostalim zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i inozemstvu.
a značajan dio njih ima rukovodeće pozicije u sustavu zdravstva i visokog obrazovanja. Kako je vrijeme prolazilo i kako su nove generacije upisivale medicinski fakultet, nedostatak prostora i opreme sve više se osjećao. Zahvaljujući financijskim sredstvima Vlade Republike Hrvatske uz podršku institucija Bosne i Hercegovine, Medicinski fakultet 2007. godine konačno je dobio novu zgradu urađenu prema modernim europskim standardima, u kojoj danas jesmo. Za vrijeme dekanskog mandata profesorice Ljerke Ostojić i profesora Milenka Bevande, sad već u novim i dobro opremljenim prostorima, nastavlja se razvijati fakultet. Pokreću se magistarski i doktorski studiji, otvaraju se studiji dentalne medicine i studiji medicine na engleskom jeziku, započinju s radom znanstveno-istraživački laboratoriji i značajno se povećava broj domaćeg znanstveno-nastavnog kadra. I zato zahvaljujem profesorici Ostojić i profesoru Bevandi na navedenim uspjesima. Danas većina naših nastavnika jesu uposlenici Sveučilišne bolnice u Mostaru, najveće nastavne baze Medicinskog fakulteta i zahvaljujući upravi bolnice i vodstvu fakulteta postoji izvrsna suradnja između tih dviju ustanova tijekom svih ovih godina, jer opstojnost i napredak jedne bez druge bili bi nemogući. Svakako posebnu zahvalnost dugujem svim domaćim nastavnicima koje je ovaj fakultet iznjedrio i koji su utkali sebe u njega, jer bez njih rad ovog fakulteta danas bi bio nezamisliv. Na dužnost dekana stupio sam prije 8 mjeseci i zajedno sa svojim timom prodekana i pomoćnika, zajedno sa svim nastavnicima i djelatnicima fakulteta, danas se suočavamo s novim izazovima koje europski obrazovni sustav, zatim složene političke, ekonomske i zdravstvene prilike te digitalno doba pred nas postavljaju. U tom kontekstu pokrenuli smo brojne aktivnosti s ciljem unapređenja razvoja Medicinskog fakulteta, gdje će studenti zauzimati središnje mjesto u obrazovnom procesu. Započeli smo s modernizacijom i unapređenjem nastavnih procesa, revizijom studijskih programa, potičemo rad studentskih sekcija i udruga, uveli smo sustav nagrađivanja najboljih studenata, razvijamo i ulažemo u znanstveni kadar koji čini temelj fakulteta. Nadalje, planiramo nabavku novih medicinskih uređaja i laboratorijske opreme, pokrenuti nove laboratorijske tehnike, dovršiti izgradnju dentalne klinike, proširiti spektar određenih biomedicinskih usluga i provesti digitalnu transformaciju fakulteta. Poticat ćemo sudjelovanje fakulteta u međunarodnim znanstveno-istraživačkim projektima, zatim nastaviti i unaprijediti suradnju s brojnim domaćim i međunarodnim institucijama iz područja biomedicine kako bismo ojačali međunarodnu poziciju i ugled fakulteta. Za značajan razvoj i promociju ovog fakulteta svakako su zaslužni predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, kako na županijskoj, tako i na državnoj razini, rukovoditelji zdravstvenih ustanova i institucija, gospodarstvenici, predstavnici crkve te predstavnici medija. I na tome vam iskreno zahvaljujem. Na kraju, nastojat ću zajedno sa svojim suradnicima nastaviti put razvoja i unapređenja ovog fakulteta s kojeg sam potekao. Jer Medicinski fakultet u Mostaru jedan je od temelja opstojnosti i zalog budućnosti zdravstva u Bosni i Hercegovini. I zato, svima vama, dragi prijatelji, koji ste danas svojom nazočnošću uveličali svečano obilježavanje 25. godišnjice Medicinskog fakulteta u Mostaru, želim još jednom od srca zahvaliti na suradnji i pomoći, te vjerujem kako će se ona nastaviti i u buduće. Svako vam dobro želim i živjeli. Hvala dekanu Ivanu Čavaru koji je evo podijelio ova svoja sjećanja s nama, podsjetio na neke izazove pred kojima se našao Medicinski fakultet. Time smo još i ponosni što ovdje stojimo nakon 25 godina. A osim sveučilišnih nastavnika, značajnu ulogu u radu i razvoju fakulteta, naravno u odgoju generacija studenata, imalo je nenastavno i administrativno osoblje. Od naših završenih studenata često možemo čuti kako su sve generacije funkcionirale kao jedna velika skladna obitelj, osobito uz podršku takozvanih teta s fakulteta. Stoga, za naše vrijedne tete s fakulteta, naše djelatnice koje imaju 20 i više godina radnog staža ovdje, s ponosom smo pripremili i zahvalnice koje će ovom prigodom dodijeliti dekan Ivan Čavar. Pa evo, za naše drago osoblje, za naše drage tete, gospođa Zdenka Zovko. Gospođa Nevenka Jelić.
Zatim gospođa Gordana Zadro. Tu je gospođa Marina Prskalo. Zahvalnicu će primiti gospođa Štefica Dodik. Zatim gospođa Ana Čubela. I evo sigurno ne teta s fakulteta, nego više tetak s fakulteta, gospodin Marinko Bukovac. Tu je i gospodin Ivan Musa. Evo, moramo također spomenuti da će gospođi Spomenki Matić zahvalnica biti uručena naknadno. A prva sjednica Znanstveno-nastavnog vijeća održana je prije 25 godina u Splitu. Zapisnik je tada vodila gospođa Sonja Šunjić, koja evo vodi zapisnik i ove jubilarne 100. sjednice, pa će ona primiti zahvalnicu. I obratit će se kratko u ime dobitnika zahvalnica. Samo da vam zahvalim od srca u ime svih nas. Čast nam je zadovoljstvo. Hvala svima vam. Evo imamo još mnogo nagrada i zahvalnica danas uz toliku podršku koju uživa Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru. Naime, Medicinski fakultet i Sveučilišna klinička bolnica Mostar su jedno, zaista jedna posebna simbioza. Fakulteta ne bi bilo bez bolnice, niti bi SKB Mostar dosegla ovoliku izvrsnost bez Medicinskog fakulteta. Dekan je već spomenuo da su nastavnici Medicinskog fakulteta većinom zaposlenici Sveučilišne bolnice. Stoga evo kao znamen ove uspješne suradnje, molim dekana Ivana Čavara da uruči zlatnu povelju Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar, koju će primiti profesor Ante Kvesić, ravnatelj SKB Mostar. Politike, pa i one znanstvene i zdravstvene, kreiraju ljudi, iznimni pojedinci. Postoje oni, znamo, koji se uvijek ističu svojom ulogom od dana utemeljenja fakulteta bez rezervnom podrškom svih 25 godina. Stoga molim dekana Ivana Čavara da uruči zlatnu plaketu profesoru Anti Kvesiću, ravnatelju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, pročelniku katedre za kirurgiju i dugogodišnjem prodekanu Medicinskog fakulteta u Mostaru. Evo, zlatna povelja je zaista podsjetnik na sve ove godine suradnje i podrške koje će se, nadamo se, nastaviti u budućnosti. Stoga ću zamoliti profesora Kvesića da se kratko obrati vijeću ovom prigodom. Lijepi pozdrav svima, dobar vam dan, dobrodošli. Uz zahvalu na plaketi u ime bolnice i u osobno ime se zahvaljujem ovim mojim studentima, svi su osim Antonija. Sonja je rekla, ovaj stari će ispričat ono kako je to počelo, divno je Sonja. I evo, počelo je u čudnim vremenima, prije toga se probalo u normalnim, pa nije išlo.
I ja se često sjetim, sinoć sam nekome pričao, od samo jedne godine, 93. je bila jedan od najružnijih dana za našu bolnicu. Imali smo preko 130 ranjenih taj dan. Čak smo ih mi slali u Tomislavgrad i Livno, nismo mogli više zbrinuti. Mene zove profesor Antun Tucak iz Osijeka i kaže idemo napraviti medicinski fakultet u Mostaru. Ja sam njemu nešto rekao, ali neću to fratar, ovdje neću vam to sad ponoviti. Ali doslovno je tako bilo. Međutim, sutra sam ga nazvao jer sam ja malo ovo se stabilizio. I tako je krenulo. Antun Tucak i njegov ravnatelj, pa onda ekipa iz Zagreba. Za 7 dana je bio prvi sastanak u Kaktusu, gdje su sa naše strane bilo nas 5-6. Neki smo već, još sam ja živ mešini od njih. Tako je počelo i nismo imali ništa. Zakon o zdravstvu koji je 93. usvojen je predviđao, odnosno nije predviđao kliničku bolnicu, a uvjet za fakultet je bio. I onda smo na božićnom prijemu biskup Perić i ja nagovorili Jadranka Prlića da napiše on amandman gdje smo usvojili proglašenje kliničke bolnice Mostar u osnivanju jer nismo imali ni jednog nastavnika. I tako je prošlo 1994. smo dobili kliničku bolnicu, kupili smo dva docenta, Božu Ljubića i profesora Šimunovića. Oba su živi. I kreće fakultet, dolazi Filip Čulo i zapravo to je bilo ono to. To je bio fakultet, on je donio hrvatsku medicinu, hrvatska imena, hrvatsku nastavu i kriterije na koje smo i danas ponosni. I zbilja, bez njega ne znam kako bi to izgledalo. Mi smo poslije nastavili koliko smo mogli, Jerka i Bevanda, zapravo nastavili smo, ali nismo popuštali onome što je on postavio. I ja se sjećam od ugleda Franje, ovog starog. Ja sam Filipa dao sam u prostor u baraci ovdje, nismo imali drugog. Bio je rat, bilo je katastrofa. I on meni kaže, zar u baraku? Ja kažem, pa i Tuđman je počeo barati šta hoćeš. I tako je počelo. A jedan dan smo išli tovariti namještaj, taj namještaj je sad kod mene u uredu, ja i Franjo i Filip Čulo, mi smo ga tovarili i dovezli. Iz barake, danas vidite gdje smo, ovaj svemirski brod. Da ne duljim, mi danas imamo u našoj bolnici i na našem fakultetu oko 150 nastavnika koji nam više ne dolaze iz Hrvatske, naravno i dalje nam dolaze oni naši iz Hrvatske, ali imamo domaćih dovoljno. Ja sam jutros onako malo listao jer sam, Sonja mi je rekla da moram to znati, oko 300 doktora u našoj bolnici su naši studenti. 36 od njih su akademski građani, članovi našeg sveučilišta. Mislim da ne treba ništa više kazati, osim da gledne prilike smo se ministar Kostović, koji je bio protiv proglašenja na glasanju gdje je dr. Bagarić pokojni, Franjo Tuđman, Gojko Šušak i Andrija Hebrang glasali doslovno, taj sastanak trajao cijeli dan. Profesor Kostović, tadašnji ministar znanosti, je bio protiv formiranja medicinskog fakulteta u Mostaru uz njegovo obrazloženje da nismo imali uvjeta, što je točno. A ja sam rekao da ja nakon dugo godina na jednom rođendanu profesora Gebera, tu sam vidio sina, malo sam emotivno polutao, ali moram vam ovo reći. Kaže profesor Kostović nakon dugo godina kako je on bio protiv fakulteta, a ja mu kažem profesor Kostoviću da nije mostarskog fakulteta. Znate odakle mi je regrutirali doktore iz Sarajeva? U svo poštovanje svih, ali ovo je hrvatska bolnica, mi nemamo druge hrvatske i to nam je bilo prevažno. Evo, danas je to jedna dobra utakmica. Sveučilišna klinička bolnica Mostar je dobra, ja to mogu reći na glas. Fakultet je prati i idemo, mi to zovemo već simbioza. Nadamo se da će za 50 godina, koliko? Ne znam, za 20 godina možda neki od nas budemo ovdje. Do tada živjeli, hvala na dolasku i na strpljenju. Hvala
profesoru Kvesiću. Evo, kada čujemo ove priče sa samoga početka, zaista možemo još snažnije potvrditi da je u 25 godina napravljen ogroman napredak. A evo, u ovome malom intermecu opet će nas razveseliti gudački kvartet Simfonijskog orkestra Mostar. Ako se ne varam, u pitanju je Dvoržakova humoreska. Uživajte. Dame i gospodo, kao što ste čuli, do sada smo mnogima zahvalili i još ćemo zahvaliti na podršci tijekom svih ovih godina, ali moramo posebno napomenuti da pokretanje i rad Medicinskog fakulteta u Mostaru da bi bili neostvariva želja bez angažmana sveučilišnih nastavnika s medicinskih fakulteta iz Republike Hrvatske. Veliki broj profesora i docenata iskreno i prijateljski su pritekli u pomoć u prvim godinama fakulteta, uspostavljajući katedre, pišući prve programe i silabuse, odgajajući prve asistente, gradeći ovaj fakultet kao svoj. Bili su i jesu dio nas, neizbrisivi dio mostarske medicine. Prigodom ovog svečanog jubileja molim dekana Ivana Čavara da uruči plakete sveučilišnim profesorima s medicinskih fakulteta iz Republike Hrvatske koji su sudjelovali u prvim godinama utemeljenja i rada Medicinskog fakulteta sveučilišta u Mostaru. S nama je danas akademkinja Mirna Šitum. Plaketu će dobiti profesor dr. Marijan Klarica. Evo, stići će u prave ruke sigurno. Profesor dr. Drago Batinić.
Tu je i profesor doktor Ante Punda. Zatim profesor doktor Zlatko Trobonjača. S nama je i profesorica doktorica Renata Pecotić. A za profesora doktora Antuna Tucaka, prvoga dekana Medicinskog fakulteta u Osijeku, plaketu preuzet će sadašnji dekan, profesor Ivica Mihaljević. Profesor doktor Slavko Orešković. Evo ja ću zamoliti profesora Slavka Oreškovića, dekana Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, da se kratko obrati vijeću. Poštovani gospodine dekane, gospođo prodekanice, gospodo prodekani, poštovani visoki uzvanici, dame i gospodo, kolegice i kolege. Izuzetna mi je čast što se mogu zahvaliti u ime nas, nastavnika sa drugih fakulteta, koji smo eto pripomogli da Mostarski medicinski fakultet bude ono što je danas. 25 godina postojanja, a pokazali ste od jedne barake da imamo ovakav medicinski fakultet, suvremeni, moderni, možemo reći na svjetskom nivou, to je zasluga svih onih ljudi koji su u tome sudjelovali. Mi smo ne samo profesionalno vezani za ovaj medicinski fakultet, vezani smo i emotivno. I kad smo vidjeli od samih početaka tu volju, snagu, entuzijazam, želju da se stvori nešto, ja sam bio siguran da ćete u tome uspjeti. Zahvaljujući ljudima koji su vodili taj fakultet, profesora Čule, profesorice Ostojić, profesora Bevande, profesora Kvesića, imate danas moderni medicinski fakultet naslonjen na Sveučilišnu kliničku bolnicu. Moram priznati da je to želja svih nas. Ono što je veliki doprinos Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru je taj što ste veliki broj mladih ljudi zadržali na ovom području, što ste im omogućili školovanje. I po svim parametrima Mostarsko sveučilište, a govorim o Medicinskom fakultetu kao perjanici toga sveučilišta, sigurno spadate među najbolja sveučilišta na ovim prostorima. Vi ste to pokazali po rezultatima koje postižete. Meni je drago da smo sudjelovali mi, da smo u tom mozaiku koji se zove Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru, svako od nas ugradio jedan mali kamenčić kako bi to danas bio jedan moderni, suvremeni fakultet koji je odgojio tolike vrhunske stručnjake, koji odgaja nastavnika koji preuzimaju ovaj fakultet i budućnost Medicinskog fakulteta i zdravstva u ovoj regiji, odnosno u Republici, od državi Bosne i Hercegovine, je neupitna. Mi kao vaši prijatelji, iskreni, i dalje ćemo surađivati. Naše institucije koje predstavljamo imaju široko otvorena vrata za Mostar, za Mostarski fakultet, za sveučilište. I stojimo vam uvijek na raspolaganju, jer smo ovdje vidjeli što znači jedno prijateljstvo, jedna kohezija, jedan dobri duh koji postoji. Ja se nadam da će Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru u sljedećem periodu nastaviti ovim putem kako je krenuo. Jer vi ste postavili visoko ljestvicu, međutim tu ljestvicu ste uvijek podizali i ta ljestvica je jako visoka. Vi se možete svrstati u vodeće medicinske fakultete na ovim prostorima, a to je dokaz da imate najbolje studente i među njima ljude s kojih ste iznjedrili najbolje nastavnike na ovim područjima. Stoga ja vam želim puno uspjeha. Želim vam da u idućem periodu ostvarite još bolje rezultate,
Nas imate i naše institucije koje predstavljamo iz Republike Hrvatske kao prijatelje iskrene, koji smo ne više kao supervizori vama, nego kao iskreni prijatelji i partneri, jer vi ste zaslužili i imate toliki potencijal u studentskom i studenata, nastavnika, koji mogu ostvariti sve one zacrtane ciljeve i da odgojite vrhunske stručnjake, izvrsne znanstvenike i od njih najbolje nastavnike. Još jednom hvala vam na ovom priznanju u ime mojih kolegica i kolega i to će nam biti jedan veliki poticaj da se ta suradnja i dalje nastavi i da vi ostanete i budete ponos grada Mostara, države Bosne i Hercegovine, ali i svih nas. Živjeli, hvala vam lijepo. Hvala profesoru doktoru Oreškoviću na ovim lijepim riječima. Zaista čast nam je da su nastavnici s izvanrednim stručnim i znanstvenim ugledom sudjelovali i još uvijek sudjeluju u obrazovanju naših studenata. Moram samo napomenuti da će plaketa biti naknadno uručena profesorici doktorici Smilji Kalenić i akademiku Pavlu Rudanu. A prvi dekan Medicinskog fakulteta, evo koji je već nekoliko puta ispomenu danas, profesor Filip Čulo, postavio je standarde izvrsnosti okupivši širok tim entuzijasta, prijatelja Medicinskog fakulteta, te izgradivši stabilne temelje za razvoj fakulteta. Kruna njegovog doprinosa bila je izgradnja i opremanje nove zgrade fakulteta. Na temeljima koje je Filip Čulo postavio, dalje su nastavili graditi i razvijati fakultet dekanica profesorica Ljerka Ostojić, za čijeg se mandata pokreće magistarski i doktorski studij, te dekan profesor Milenko Bevanda, tijekom čijeg se mandata osnivaju studij dentalne medicine i studij medicine na engleskom jeziku. Stoga plakete ćemo danas dodijeliti i dosadašnjim dekanima Medicinskog fakulteta. Evo, s obzirom da, nažalost, profesor dr. Filip Čulo danas nije mogao biti s nama, u njegovo ime zlatnu plaketu će primiti profesor Daniel Pravdić, pročelnik katedre za fiziologiju. S velikom radošću danas pozdravljamo i akademkinju Ljerku Ostojić. S nama je i profesor dr. Milenko Bevanda. Evo, profesor Milenko Bevanda će se kratko i obratiti vijeću. Meni je malo teško danas, znači ovo je neočekivano i hvala i ova plaketa koju sam ja dobio je dio veliki u njoj Katarine, Daniela, Ivana i svih mojih suradnika koji su sa mnom radili na Medicinskom fakultetu i svih onih van Hrvatske i ovih naših ovdje koji su podržavali naš rad. Poštovani uzvanici, ja bih vas pozdravio u ime prvo dobitnika ove povelje, zatim u ime rektora profesora Zorana Tomića koji danas nije mogao biti ovdje i naravno u svoje osobno ime u ulozi prorektora za biomedicinu, upravo onako kako vas je pozdravio voditeljica ove svečanosti. Danas sam preplavljen emocijama. Znam da se moj rektor ne bi uvrijedio ako će ovaj govor biti pomalo subjektivan. Ipak neću puno govoriti držeći se one. Kada čovjek puno govori, uvijek kaže ponešto što nije trebao reći. Sretan sam što vidim ovoliko prijatelja sveučilišta medicinskog i medicinskog fakulteta u ovom hramu, odakle polaze sve spoznaje o ljudskom biću. Njegovo stvaranje, sazrijevanje, rast i razvoj, njegova kreativnost, njegova starost, bolest i na koncu smrt. Nije bilo lako biti na čelu ove renomirane ustanove 8 godina. A bila mi je velika, rekao, prevelika čast. Neizmjerno sam sretan što sam dio tima koji je stvarao povijest ovog fakulteta. Što znači 25 godina za povijest?
malo ili ništa. Jesmo li imali pravo griješiti, znajući da kad jednom ponovite grešku, donijeli ste odluku? Nitko od nas nije znao što bi se moglo dogoditi niti u sljedećem danu, a išli smo naprijed. Imali smo vjeru. Jesmo li znali da će dentalna medicina postati hit na sveučilištu, studij medicine na engleskom jeziku, dentalna ambulanta za djecu s posebnim potrebama? A znali smo da postoji samo jedan način da izbjegnemo kritiku, ne raditi ništa, ne govoriti ništa i biti ništa. A mi nismo htjeli to. O kritici ćete vi suditi. Funkcije intelekta su nedostatne bez hrabrosti, ljubavi, prijateljstva, suosjećanja i empatije. Trudili smo se imati sve to. Neki dan sam osvježio krilaticu da sveučilište vrijedi onoliko koliko vrijedi i medicinski fakultet ili biomedicina. U istinu je tako. Više od 70% objavljenih radova međunarodnim priznatim časopisima potiče s biomedicine. I zbog toga, između ostalog, često naš rektor odaje priznanje nama i naziva nas perjanicom sveučilišta. Dekan profesor Čavar je govorio o uspjesima medicinskog fakulteta i ne bih se ponavljao. Želio bih da kao prorektor za medicinu dočekam četvrti kat na medicinskom fakultetu, treći kat na fakultetu zdravstvenih studija, zgradu farmaceutskog fakulteta. Želim da osnujemo simulacijski centar za kliničke vještine koje bi koristili studenti i liječnici na specijalističkim usavršavanjima. Također bih želio da osnujemo biomedicinsku knjižnicu i čitaonicu, kao i da ojačamo kapacitete postojećih stručnih laboratorija, centar za citogenetiku, centar za medicinu spavanja, molekularni laboratorij, kliniku za dentalnu medicinu. I da stvorimo nove laboratorije u kojima će naši doktoranti izrađivati svoje doktorate i objavljivati svoje radove doprinoseći prepoznatljivosti biomedicine i sveučilišta u cjelini. Želim da jačamo i kapacitete za digitalnu transformaciju, kapacitete za energetski obnovljive izvore energije. Naravno, želim bih potkrijepio učešćem projektima europskih fondova kao i projektima Vlade Republike Hrvatske i Federacije Bosne i Hercegovine, kao i zaradom u laboratorijima o kojima sam govorio. Nedavno sam u razgovoru s ministrom Berošem kazao: ministre, mi ne tražimo novac na poklon. Uporabite utjecaj da nas uključite u vaše i međunarodne projekte, u prvom redu projekte prekogranične suradnje. Želimo biti vaši partneri. To isto govorimo dekanima medicinskih fakulteta u Hrvatskoj. Naša sadašnjost je izvjesna. Pozicionirali smo se na regionalnom mapi izvrsnosti, postali smo prepoznatljivi. Stvorili smo vlastiti kadar s malim izuzecima na svim katedrama. Ima nas i bit će nas još više osposobljenih za sve izazove koji nas očekuju u znanosti i u struci. Medicinski fakultet i Sveučilišna klinička bolnica Mostar krupnim koracima koračaju u svoje sutra. Tradicija, baština i prošlost pružaju nadahnuće budućnosti. Naša je prošlost kratka, a od budućnosti očekujemo mnogo. Poruka našem mladom dekanskom kolegiju: nikada ne prestanite sanjati. I kako reče Konfucije, velika djela se ostvaruju kada se mala izvršavaju. Neka živi medicinski fakultet, biomedicina i naše sveučilište. Hvala. Hvala profesoru doktoru Bevandi, a na početku smo pozdravili i akademika Franu Ljubića, glavnog tajnika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti BiH, pa ga sada molim da nam se prigodno i obrati. Poštovani dekane, poštovani prodekani, prorektore, poštovani profesori, suradnici i djelatnici Medicinskog fakulteta i svi nazočni, osobita mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Bosni i Hercegovini i njenog predsjednika akademika Mladena Bevandu i zaželiti vam i čestitati vam vaš veliki značaj jubilej 25 godina postojanja i rada Medicinskog fakulteta. Da ne bi duljio jer su
ima malo prisutne emocije i kod mene, ukratko ću se ovo pročitati. Poznati su mi okolnosti u kojima je nastajao i znam da nisu bile nimalo dobre i obećavajuće. Nedostajalo je svega osim volje i želje da se to uradi, osim entuzijazma onih koji su to zagovarali. Otpora je bilo i na strani sveučilišta i na strani bolnice. Na strani sveučilišta onih koji se plaše da će onako oskudna sredstva biti još manja, a oni na strani bolnice koji nisu shvatili i razumjeli važnost i značaj otvaranja medicinskog fakulteta ili su se bojali da će izgubiti postojeće pozicije. Na sreću, bilo je više onih koji su to podržavali, koji su angažirali i uspjeh nije izostao. Znam da su zato zaslužni mnogi, jer sam sudionik tih događanja, među njima, po mom dubokom uvjerenju, posebno dvojica, profesor Filip Čulo, bivši dekan, i profesor Ante Kvesić, ravnatelj sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Profesor Čulo je sa suradnicom uveo visoke obrazovne standarde i angažirao vrhovne profesore i u kratkom roku stvorio poznat, priznat i prepoznati fakultet, vodeći i najbolji u državi i regiji, i stvorio vrhunski obrazovni kadar kao na najpoznatijim i presjednim medicinskim fakultetima u Europi i svijetu. Osobito mi je poznato što je se profesor Ante Kvesić radio i uradio za medicinski fakultet, a i sam profesor Čulo mi je nebrojeno puta rekao da ne bi mogao ništa učiniti da mu nije bilo njegove podrške i pomoći. Ustupio je objekte takozvane tople veze, uredio i opremio za učionice i snosio troškove struje, vode, telefona i druge. U gotovo nemogućim uvjetima ustupio je prostore za izgradnju, kad su se bunili, kad su čak i prijave pisali protiv njega, ustupio je prostore za izgradnju zgrade medicinskog fakulteta i visoke zdravstvene škole. I davao mu profesoru Čuli moralnu, materijalnu, financijsku i svaku drugu pomoć u situacijama kad su se činili bezizlazne, kad je znao od muke i plakati, a činio je to puno puta. A to se događalo više puta u trajanju njegovog mandata. Još jednom iskrene čestitke za jubilej sa željom da ostvarite još veće uspjehe u budućem razvoju. Hvala akademiku Ljubiću. A kako smo do sada vidjeli, rad i djelovanje medicinskog fakulteta podržale su brojne institucije, bolnice i fakulteti. S mnogima od njih uspostavljena je bliska suradnja i partnerski odnosi, sa brojnima su u tijeku ili se planiraju neki zajednički projekti. Prigodom 20. obljetnice povelje su uručene medicinskim fakultetima i kliničkim bolničkim centrima iz Zagreba, Splita, Rijeke i Osijeka. Čast nam je što danas možemo uručiti povelje i predstavnicima naših prijateljskih i suradničkih institucija, a povelje će uručiti i dekan Ivan Čavar. Povelju dodjeljujemo Ministarstvu zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine, a u ime ministarstva primit će primarius dr. Marina Bera, VD ministra. Povelju za stomatološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu primit će prodekanica profesorica doktorica Silvana Jukić-Krmek. Povelju za kliničku bolnicu Merkur primit će docentica doktorica Delfa Radić-Krišto, pročelnica klinike za internu medicinu. Povelju za kliničku bolnicu Sveti Duh preuzet će predstojnik klinike za unutarnje bolesti profesor dr. Eduard Galić. Povelju za klinički bolnički centar Sestre Milosrdnice primit će profesor dr. Davor Vagić, ravnatelj.
Povelje ćemo naknadno uručiti Hrvatskoj liječničkoj komori, Hrvatskoj komori dentalne medicine i Kliničkoj bolnici Dubrava. Čestitamo naravno svim dobitnicima povelje Medicinskog fakulteta. Sada ću zamoliti profesora Davora Vagića, ravnatelja Kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice, da se obrati vijeću. Dobar dan svima, poštovani dekane, poštovana dekanska kolegi, poštovani uzvanici, poštovani kolege i usudio bi se reći dragi prijatelji. Sve vas srdačno pozdravljam i razmišljajući o čemu reći. 25 godina je malo i puno. Studenti koji sada studiraju nisu se tada rodili. Znači vi radite jedne nove generacije. Možete biti ponosni na to. Možete biti ponosni na vaših 25 godina i po svemu što sam čuo sada, vi to gledate kao jednu obvezu da budete još i bolji. Svi ovi koji su danas dobili zahvalnice će sigurno biti uz vas kao i dalje i bit će još i više. Znači, samo svi zajedno možemo biti još bolji. Živjeli. Hvala profesoru Vagiću. A poštovani gosti, kao što znamo, evo u radu jedne ovakve ustanove s jedne strane uvijek stoje volja, entuzijazam i trud, a s druge strane je naravno potrebna politička podrška, osobito u našoj suvremenosti. Kao sastavnica sveučilišta u Mostaru, jedinog sveučilišta na kojem se nastava odvija na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini, moramo priznati kako smo zaista uživali značajnu političku podršku od zakonodavnog okvira pa sve do realizacije naših projekata. U to ime molimo dekana Ivana Čavara da uruči Zlatnu povelju Hrvatskom narodnom saboru, a povelju će u ime Hrvatskog narodnog sabora primiti predsjednik akademik Dragan Čović. U mnoštvu pojedinaca koji su na različite načine doprinijeli osnivanju, radu i razvoju Medicinskog fakulteta, posebno se ističe jedno ime. Iako danas političar, on je zapravo prije svega sveučilišni čovjek, profesor, nastavnik, čovjek koji je uvijek imao sluha za potrebe sveučilišta i koji je itekako svjestan uloge i vrijednosti sveučilišta u razvoju i napretku društva. Stoga molim sada dekana Čavara da uruči zlatnu plaketu i statuu Eskulapa, zaštitnika liječništva, akademiku Draganu Čoviću. Molim također akademika Dragana Čovića da nam se prigodno obrati. Hvala vam lijepo. Pa prije svega, uvaženi gospodine dekane, profesore Čavara, gospodo prodekani, svi vi dragi prijatelji koji ste više puta ovdje pozdravljeni, neki ste sa emocijama izašli ovdje pa iznijeli ono što nosite sad ovih 25 godina našeg medicinskog fakulteta i koju godinu više koji ste se prisjetili kako je to sve krenulo. Meni je drago da mogu kao dio ove naše političke zajednice, ali i znanstvene zajednice, uputiti vam par riječi i prije svega čestitati uz ove 25 naših godina zajedničkog rada. Zahvaliti se svim profesorima, dosadašnjim dekanima, od već pozdravljenima, naravno svim nastavnicima, uposlenicima i studentima našeg medicinskog fakulteta, ali i čitavom biomedicinskom dijelu našeg sveučilišta, tri fakulteta koje nose osnovu razvoja zdravstva i u području Hercegovine, Bosne i Hercegovine, ja bih kazao i šire. Drago mi je da ovdje u ime sveučilišta smo više puta naglasili značaj našeg javnog sveučilišta na hrvatskom jeziku, a ovdje je s nama i predsjednik upravnog vijeća tog sveučilišta, profesor Krišto, pa evo ja ću njega posebno pozdraviti, jer mislim da svi zajedno činimo puno da bi mi danas bili ponosni.
I ovo je spretna kombinacija uz ovih 25 godina i ove zrelosti, a i vas mladosti. Jer ja duboko vjerujem da će sve više biti oni koji će pamtiti ove lijepe i dobre dane medicinskog fakulteta i ono što je budućnost, što treba raditi, a naravno biološki prirodno će biti sve manje oni koji će sa emocijama govoriti kako je to sve krenulo. Na mene nije da o tome previše pričam, ali mogu svjedočiti svako od ovih slika i zapisa koji su bili ovdje. Pazite, neki će ovo čuti iza hladnih zidina nedostojna ljudi i života čovjeka, a spomenuto je to ime ovdje i potpisnik jednog od ovih dokumenata. Neki nisu ovdje iz zdravstvenih razloga jer nisu mogli doći. Neki će ovo čuti jer su naglašeni kao neki koji su bili protiv stvaranja jednog ovakvog projekta među Hrvatima Bosne i Hercegovine ovdje u Mostaru, ali i akademik Ostović, kako reče naš profesor Kvesić, a i puno drugih koji su se suprotstavljali sličnim i ovakvim idejama, su dobro došli, jer da nije njih bilo, ja sam siguran da mi ne bi danas imali ni svoje sveučilište, jedino javno sveučilište na kojem se nastava održava na hrvatskom jeziku, a ni našu grupu biomedicine na sveučilištu, a sigurno ne bi imali naš fakultet. Ne bi ga imali ovako dobroga. Zato poticaj svima onima koji kritiziraju i iznose s pravom i sve ono što nam nedostaje da bi bili bolji, kao i svima onima koji su dali truda pa iznijeli jedan ovakav projekat na leđima. Mi danas ponosom možemo kazati da upravo današnji nastavnici, a današnji uposlenici naše sveučilišne kliničke bolnice koja je nama na ponos, mogu kazati da su završili fakultet, medicinski fakultet sveučilišta u Mostaru. To je nešto što nas vodi na način da mi danas moramo razmišljati da ovaj projekat mora biti i upravljiv i održiv. I kad je u pitanju sveučilišna bolnica profesore Kvesić, a i kad je u pitanju naše sveučilište pa i medicinski fakultet. Zbog toga mi je drago da ovdje ste imali malo prije predstavnicu našeg resornog ministarstva na federalnoj razini, kao što je s nama ovdje i svi oni koji nose izvršnu vlast i zakonodavac na federalnoj razini, jednako tako na razini Bosne i Hercegovine, jer siguran sam bez ministra Bevande i bez ministra Jelke Miličević, bez opet liječnika našeg kolege Boškovića, teško da bi mi danas imali na federalnoj razini i dva zavoda koji su opet ravnatelji predstavnici ove sveučilišne kuće i naše sveučilišne kliničke bolnice, pa tako da ne nabrajam sve županije, njih pet, i ravnatelji zavoda za zdravstvo, ali jednako tako i resorni ministri su predstavnici ovih institucija. Sve to zajedno čini jednu mogućnost da mi očuvamo i naše sveučilište, našu sveučilišku kliničku bolnicu u jednom krajnje neuređenom društvu u kojem treba puno toga još uraditi, ali ja ne sumnjam da će mladost kroz ovi već 19 generacija one koji će doći biti spremna, jer neće imati otpora na svom zamisli svojih ideja kako naprijediti, da sve ono što treba kroz znanost ugraditi i na naš medicinski fakultet i naše sveučilište, a sve više je onih koji su naslijedili, oni koji su iz početka iz nužde dolazili, danas oni dolaze da bi donijeli i odnijeli znanje iz područja medicine kroz mnoge studijske, ali i znanstvene skupove koji se ovdje organiziraju. Ja vam želim da ustrajete, da uspijete, da imamo što više onih koji će iz područja biomedicine u cjelini, ali kad je u pitanju ovaj naš fakultet i kroz dentalnu medicinu zauzeti jedno svoje mjesto koje pripada, studij engleskog jezika koji je pokrenut prije 4 otprilike godine, imaće jedno svoje posebno mjesto, ja sam siguran da uz jedan blagoslov koji dobivate danas i ovdje od predstavnika našeg biskupa i našeg provincijala, svi nas koji u politici još uvijek nešto možemo uraditi, da vam otvorimo puteve. Evo, prilika je bila da gradonačelnik Mostara postane također profesor sa ovog sveučilišta, uposlenik, siguran sam, i našeg sveučilišnog kliničkog centra, a ja sam uvjeren uz ove sve nabrojene da će biti možda i na žalost sve više oni koji su završili ovaj fakultet koji će završiti u politici. Ne želim vam taj put, želim da nastavite raditi ovo što ste počeli sa uspjehom, potpuno logistiku svih nas kojima možemo pomoći da budete još uspješniji, da budete zalog da zdravstvo u Bosni i Hercegovini se može osloniti na vas, na najvišoj razini koju možemo zajedno postići. Koja riječ više nego što je trebalo, ali od srca za 25 godina to zaslužujete. Svako vam dobro i živjeli.
Hvala akademiku Čoviću. Evo, dodijelili smo mnogo povelja i zahvalnica i plaketa danas. Čvrsto smo uvjereni da su sve one u pravim rukama i da će stići u prave ruke, jer zaista bez sve ove podrške Medicinski fakultet ne bi bio to što danas jest i vjerujemo da je pred ovom ustanovom svjetla budućnost. A s obzirom da ovaj fakultet, kao i naše sveučilište, promoviraju europske vrijednosti, tako je na europskim sveučilištima običaj da se programi otvaraju s Gaudeamusom, a da se zatvaraju sa još jednom dragom nam pjesmom. To je naravno Oda radosti, pa ću stoga zamoliti Gudački kvartet Simfonijskog orkestra Mostar da izvede europsku himnu, Beethovenovu Odu radosti. Hvala Gudačkome kvartetu, evo, koji je oplemenio našu svečanost. Svaki čovjek koji sreću vjernog prijateljstva zna, svako koji zna za ljubav nek nam pridruži svoj glas. Evo, hvala svim prijateljima, svima vama koji ste danas, kako pjesma kaže, pridružili svoj glas, koji ste došli proslaviti ovaj doista značajan jubilej s nama. Vi ste nas počastili svojim prisustvom, a mi ćemo vas prigodnim domjenkom ovdje u holu fakulteta. Evo, uz želju da ćemo i dalje jačati, osnaživati se, biti podrška jedni drugima i biti na ponos akademske zajednice. Svima zahvaljujem i želim ugodan nastavak dana.